Dobro jutro, evo neki 3 sata je. Otprilike da vam snimim nešto čudno. Mrak. Evo pogledajte, mrak je. 3 sata. Svuda mrak. A na jednom dijelu dan. Nemoguće, ali je prelijepo. Čudo. Na jednom dijelu dan, a na drugom mrak. Ne znam kako je to moguće. Eto da vidite, malo čudno je. Na jednom dijelu je dan, a na drugom mrak. Čudna pojava. Ali je prelijepo. Prelijepo tako nešto vidjeti. Na jednom dijelu dan, a na drugom mrak. 3 sata u noći. Stvarno je prelijepo. Eto toliko da snimim jedan video da vidite kako izgleda mrak 3 sata noći. Na jednom dijelu mrak, a na drugom svjetlo dan. Eto toliko ovaj video kratko da snimim da vidite neku pojavu.